U temi danas smo, s nama je u studiju Mate Mijić, politički komentator. Dobar vam dan, dobrodošli. Hvala na pozivu i sretan dan državnosti svim gledateljima. Hvala vam. Zašto je kandidatura Miroslava Škore izazvala do sada najveće reakcije od svih kandidatura koje su formalno, neformalno, službeno ili neslužbeno objavljene? Od ovih nekih reakcija meni se čini da dobar dio ljudi koji su komentirali ne razumiju demokraciju. Sasvim je legitimno kandidirati se, legitimno i politički udarati na Kolindu Grabar-Kitarović. Nije ona majka Božja, nije ona gospa pa daju se, ako ste pristojni ne dirate tuđe svetinje ili ako vjerujete, naravno vjerujete. Kolinda Grabar-Kitarović je legitimna meta u političkoj utakmici i ne vidim zašto je to problem. Upravo zbog toga što je Miroslav Škoro prilično ozbiljan kandidat na toj strani, desnoj strani spektra, rekao bi od centra na desno, zato što mislim da on ima puno širi doseg nego što ga se inicijalno svrstava. Svrstava ga se kao desnije kandidata od Kolinde Grabar-Kitarovića. Ja osobno mislim da ima veći potencijal zahvatiti određene lijeve ili centrističke glasove. Ipak je riječ o vrlo prepoznatljivoj osobi i koja je prvenstveno i zabavljač, što je danas vidimo, trendovi su u svijetu i Europi takvi da ljudi zapravo sve više ne glasuju za karijerne političare nego traže nekakvu alternativu i onda tu pjevači, komičari, glumci jako dobro prolaze. Miroslav Škoro je iznimno prepoznatljiv, njegove su vrijednosti opjevane kroz njegove pjesme, tako da taj uvjetno rečeno domoljubni dio spektra, ako ga se uopće tako može nazvati, desni dio spektra, zna ko je Miroslav Škoro i on uopće ne mora puno inzistirati pretjerano na tim temama da bi bio njihov kandidat i pritom može, znači, onako na jedan ležerniji način ići prema biračima centra, pa čak i umjerene ljevice. I mislim da će kod dobrog dijela ljudi on proći ako mu kampanja bude skrojena takvo da se ne inzistira pretjerano na onim standardnim desnim temama. Mislim da on te birače već ima i da nema potrebu uopće za time to raditi. Rekao bi ovako, u političkom smislu treba biti Tuđmana, u prezentacijskom Mesić. Mislim da bi to bila dobra kombinacija za Miroslava Škoru, da ne bude toliko krut, da ne pokušava biti onako strogi državnik, jer Miroslava Škoru nitko ne može zamisliti u bijelom admiralskom odijelu, nema potrebe biti ono što nije. On je puno ležerniji tip od toga. Danas to prolazi. Vidimo trendove i na zapadu. Danas upravo ta prirodnost, ležernost, pa ako hoćete i doza humora jako dobro prolazi. Je li Miroslav Škoro zaista kandidat dijela odbačenih desničarskih udruga, civilnog društva, bivšeg savjetnika predsjednice Republike Mate Radeljića, ili on dakle jedan projekt koji je stvoren u političkom laboratoriju hrvatske desnice? Miroslav Škoro je kandidat svakog onoga koga podrži za predsjednika, tako da vrlo se lako može dogoditi da od nekakve, ajmo reći, početne ekipe koja je stavila svoj određeni društveno-politički kapital iza Škore, kako on bude napredovao u kampanji, bude dobivao sve više podršku, jednostavno tako će i utjecaj oni koji su ga prvi podržali padati pomalo. Tako da ne mislim da će on na kraju biti projekt bilo čiji, u smislu da će se moći reći da samo jedna ekipa na političkom spektru stoji iza njega. Naravno, desne stranke, desne udruge su mu prve dale potporu, što ne znači da kasnije, kako bude dobivao potporu, će se vezati isključivo uz taj dio spektra. Ne mislim da ćemo na kraju dana moći reći da je Miroslav Škoro neki desni kandidat, mislim da ne. Kako bude kampanja napredovala, ta podrška koju bi on, ako kampanja bude dobro skrojena, trebao dobivati, mislim da će puno više proširiti taj dio spektra koji ga podržava od tog desnog. Postoji li utemeljenje u najavi Vladimira Šeksa kako se priprema svojevrsni udar na predsjednicu Republike objavom kompromitirajućih sadržaja? Gledajte, to u svijetu politike ne bi bilo ništa novo, ne bi bilo prvi put da se tako nešto događa. Očito u predsjedničinom krugu imaju određenih saznanja o nekakvom kompromitirajućem materijalu, pa se ovako naprijed radi kontrola štete. Ne vidim zašto to spominjati ako nešto takvo doista ne postoji. A sad je pitanje što je to i ako to ikad iziđe u javnost, naravno hoće li birači procijeniti da je to nešto što predsjednicu trajno kompromitira ili je to neka greška koju joj mogu oprostiti. Ne znam o čemu se radi, pa
onda je jako teško komentirati. Ali očito nešto kompromitirajuće postoji, jer zašto bi to itko spominjao ako ne postoji? Kakve su reakcije iz HDZ-a na objavu kandidature Miroslava Škore? Jučer smo čuli Željka Reinera sa zanimljivom tezom kako bi se moglo dogoditi da se ponovi 2010. kada je HDZ imao službenog kandidata, tada je to bio Andrija Hebrang, ali i nekolicinu kandidata iz HDZ-a ili vezanu uz HDZ, kao što su bili Dragan Primorac, bivši ministar, ili kao što je bio čelni čovjek Hrvatske gospodarske komore Nadan Vidošević. Pa HDZ se voli igrati na predsjedničkim izborima, tako je određeni vrstu ping-ponga. Sjećamo se i odnosa Sanadera i Mesića koji je bio toplo hladan, ali HDZ se nije nešto posebno trudio detronizirati Stjepana Mesića, pa tako mislim da i sad je vrlo moguće da HDZ bude igrao igru oko te funkcije, ali možda i sa Zoranom Milanovićem. Ne bih ja to isključio, jer ipak Andreju Plenkoviću očito za dizanje rejtinga treba nekakav oblik suparništva s drugom stranom koju Bernardić ne nudi, tako da malo, ajmo reći, kad bi se intenzivirale te rasprave na relaciji Banski dvor i Pantovčak, to bi i Plenkoviću jako dobro došlo. Tako da se ja u krajnjoj liniji ne bi čudio ako u drugi krug uđu Škoro i Milanović da će HDZ, ova vladajuća struja, pa neće ga otvoreno podržati, ali suptilno možda odigra i za Milanovića. Vrlo zanimljivo stvari se preslaguju pred ove predsjedničke izbore i veliko je pitanje zapravo ko će proći u drugi krug. Moja je nekakva procjena još prije više od mjesec dana bila u mom tekstu da ova 4 kandidata o kojima trenutno najviše pričamo, aktualna predsjednica Zoran Milanović, Miroslav Škoro i Mislav Kolakušić, imaju otprilike mogućnost računati na bazen između 15 i 25% glasova, svih 4, rijetko ko od njih može se nadati više od toga, tako da stvarno će o svakom glasu ovisiti o tome ko ulazi u drugi krug. I tu ja mislim da počinju problemi za Zorana Milanovića, zato što on iako zbog te uvjetno rečeno rascjepkanosti na desnici može izaći kao relativni pobjednik u prvom krugu, ne vidim kako Zoran Milanović sa svim tim svojim nasljeđem, sa tom prtljagom koju nosi iz svoje političke prošlosti, kako će se u drugom krugu bilo kome od ovih kandidata suprotstaviti, jer njegovi su politički grijesi kao bivšeg premijera, prilično neuspješnog, puno veći od onih Kolinde Grabar-Kitarovića. S druge strane, ova dvojica kandidata Kolakušić i Škoro su, ako ništa, barem prezentacijski su antisistemski kandidati, odnosno anti-establishment kandidati, samostalni strijelci i ne vidim kako će Zoran Milanović uspješno plivati u tim vodama. O njemu će možda najviše ovisiti o tome kakva mu je kampanja. On se mora jako distancirati od onog što je bio i ponuditi jednog novog Milanovića, što ova najava objava službene njegove kandidature nije ponudila. Kad pogledate šef njegovog izbornog stožera, njegov bivši ministar. I sad kad se sjetite nekih drugih njegovih bivših ministara, Milanke Opačić, Siniše Varge, oni sad drže većinu HDZ-u u Saboru, Andreju Plenkoviću. To je za Milanovića su to vrlo nezgodne stvari. On, po meni barem to djeluje, da ta njegova kampanja nije u ovom trenutku pripremljena, ona je objavljena da bude objavljena prije ljeta. Puno se o tome spekuliralo, ali imamo nekakav antiklimaks. Jako je dugo građena ta situacija oko povratka Zorana Milanovića, a dobili smo relativno limunadu. Idemo prokomentirati 2 poruke koje su stigle neslužbeno, neformalno iz Milanovićeva stožera. Prva je da će ispuniti neispunjeno obećanje Kolinde Grabar-Kitarović preseliti ured s Pantovčaka u Visoku. Je li to dobar ulazak u kampanju ili objava koja bi mogla zapravo na neki način ponovo otvoriti to pitanje neispunjenog obećanja Kolinde Grabar-Kitarović? Pa meni se ne sviđa ta poruka, prvo zato što je to obećanje onako besmisleno samo po sebi. Od procjene sigurnosnih stručnjaka da je Visoka potpuno neadekvatna za predsjedničku rezidenciju, a opet s druge strane ne vidim koji je svrha micanja tog ureda s Pantovčaka, smanjenje troškova. Mislim, riječ je o troškovima koji su za ovu državu mizerni. Mi svi možemo priuštiti imati ured predsjednika na Pantovčaku i ne vidim zašto bi to sad bila neka tema. To je ovako
vrlo jeftino obećanje koje se na kraju iz niza razloga opet neće ispuniti ili ako se ispuni uzrokovat će puno više problema nego što će to biti rješenje bilo čega. Drugo, mislim da je problem Zoranu Milanoviću ukazivati u startu na tuđe nedosljednosti jer sam ima mali milijun nedosljednosti od toga da je rekao da nikad neće biti predsjednik Hrvatske jer da on mora govoriti istinu, a predsjednik ne mora lagati, ali kao ne mora ni govoriti istinu. Čini se da je sada Milanoviću drago doći u poziciju s kojoj ne mora govoriti istinu, pa ćemo tek vidjeti je li ovo visoko i doista istina ili nije. Još jedna poruka, jučerašnja poruka koja je očito ciljana Miroslava Škoru, a to je da Hrvatskoj treba predsjednik s karakterom, a ne sa poglavničkim ovlastima. Ovlasti su izazvale puno reakcija o tome na koji bi se način ili uopće moguće mijenjati Ustav na način na koji je to zamislio Miroslav Škoro. Pa nisam siguran da ga je pametno mijenjati na taj način. Mislim ako idemo u priču promjene političkog sustava, da tu mora postojati širi društveni konsenzus, da se time moraju suglasiti pravni stručnjaci i slično. Ja ne vidim nikakav problem u tome da se vratimo na polupredsjednički sustav. Dapače, mislim da našem mentalitetu to puno bolje odgovara nego ovaj sada parlamentarni, odnosno praktički polukancelarski sustav u kojem predsjednik stranke formira liste. Vi imate karijeru saborskog zastupnika isključivo zahvaljujući predsjedniku stranke koji onda dođe na čelo izvršne vlasti i onda, evo, kao što smo vidjeli u slučaju Andreja Plenkovića, može otvoreno lagati Sabor. Andrej Plenković je u slučaju afere Borg, grupe Borg, lagao o svojim saznanjima o cijeloj problematici grupe Borg u Saboru i niti jedan saborski zastupnik HDZ-a nije rekao u skladu s našim ustavnim ovlastima mi nadziremo izvršnu vlast, mi kao zakonodavac ne možemo nadzirati vlast koja nam laže i da je itko od njih u stvari želio i pokazao da doista želi biti saborski zastupnik u punom smislu te riječi. Tu su svi praktički preko stranačkih listi koje formira predsjednik stranke i kod nas premijer kao predsjednik stranke može raditi što god želi. Vidjeli smo i ovo s pretrčavanjem pojedinih zastupnika, to je praktički kupovina zastupnika u Saboru i ljudi su razočarani u tu parlamentarnu demokraciju koju mi imamo. No je li onda rezultat tog razočarenja povratak u polupredsjednički sustav kakav u ovom trenutku ima samo nekoliko zemalja bivšeg sovjetskog bloka u Europi? Pa gledajte, puni predsjednički sustav, recimo ima Francuska, ima ga SAD, nije da to ne može funkcionirati, samo naravno ne možete nekakav recept primijeniti preko noći i očekivati da će Hrvatska politički sazreti. Nama treba politička zrelost, nama prvenstveno treba to da ljudi na izborima kazne one koji su ih razočarali, pa da onda razmišljamo o nekim tektonskim promjenama. Kod nas se dogodi da mi bismo htjeli u tektonske promjene da bismo sprali odgovornost sa sebe. Hrvatska je u ovakvoj situaciji kakvo je zbog političara, to je nedvojbeno, ali i zbog ljudi koji su ih birali. Svi smo mi u tome sudjelovali i trebamo sami sebe promijeniti, svoj način razmišljanja, a onda ćemo na taj način promijeniti i političare koji nas predstavljaju, pa onda mislim da možemo bolje procijeniti koji je sustav za nas dobar. Mislim da ovako kako mi pristupamo općenito demokratskim procesima, da nijedan sustav se ne bi pokazao kao veliki uspjeh. Ali ono što je uspjeh Miroslava Škore je da je on dijagnosticirao to da su ljudi nezadovoljni i ponudio drugčije rješenje. Što god netko o tom misli, on je prvi koji je u ovoj sad predkampanji već načeo to pitanje i vidi se i ovo njegovo zagovaranje referenduma. On je tu prepoznao i drugi veliki problem, a to je da je Plenkovićeva vlada prilično nagazila izravnu demokraciju kao takvu, ne samo time što je udarala na ona dva referenduma o Istanbulskoj narod odlučuje o izbornom sustavu, već je i protureferendumsku kampanju pokušala sabotirati referendumsku inicijativu sindikata, na kraju i zakon koji je donijela o izbornoj promidžbi, političkoj aktivnosti i referendumu gleda otežati referendumsko izjašnjavanje građana i Miroslav Škoro je i to prepoznao. I još jedna stvar je tu vrlo zanimljiva. Naime, u tim proreferendumskim krugovima dijela civilne scene sa katoličkim predznakom moglo se naslutiti da bi moglo doći do disperzije glasova, ali i podrške između Kolinde Grabar-Kitarović i Miroslava Škore. Mislim da je on upravo na ovaj način to preduhitrio. Stavljajući referendum i njegovu važnost u prvi plan, on je praktički na tom dijelu spektra otopio podršku koju bi mogla dobiti Kolinda Grabar-Kitarović i neke aktere s te scene doveo pomalo u nezgodnu poziciju da sada
možda neće otvoreno ga podržati, ali neće vjerojatno otvoreno podržati ni Kolindu Grabar-Kitarović. Na koji bi način predsjednik sazivao referendum i time proglašavao ustavne zakone? Je li to uopće zamislivo u parlamentarnoj demokraciji? Pa nije nezamislivo, samo je pitanje onda o kojim se pitanjima može sazvati referendum. Ja mislim da promjena političkog sustava kao takva nije nešto o čemu bi se trebalo odlučivati na taj prilično simplificiran, binaran način. Prosječni birač, koliko god to bilo čudno i možda žalosno, ne zna puno o političkim sustavima, tako da tako jednu kompleksnu odluku o tome da mijenjamo politički sustav nije to baš tako lako donijeti na referendumu, jer tu strasti su visoke, neinformiranost je također visoka i veliko je pitanje bismo li donijeli pravu odluku. Ponavljam, ja nemam ništa protiv povratka na polupredsjednički sustav, ali mislim da bi to trebala biti plod nekog šireg konsenzusa i dijaloga znanosti, institucija, pa i običnih ljudi, ali ne da ga se tek tako preko noći mijenja na referendumu. Ne vidim nikakvu korist od toga dok se neke druge predispozicije u društvu ne ispune. Još jedno zanimljivo pitanje u prvom svojoj reakciji nakon objave kandidature. Miroslav Škoro tvrdi dobro je da se otvara dijalog i razgovara, ali čini se da svi kandidati, ne samo Škoro, u ovom trenutku isključivo jednostrano komuniciraju s javnošću. Što će to značiti za kampanju? Kada će Miroslav Škoro biti spreman o svojim idejama o referendumu, savjetničkim ili drugim ustavnim promjenama razgovarati i debatirati s javnošću? Pa vjerojatno na jesen, kad se sve to malo intenzivira, moja je pretpostavka takva da sumnjam da sad uopće u ovom dijelu godine, kad pola države usred turističke sezone, nijedan kandidat neće previše se izlagati jer može puno izgubiti, a ne može puno dobiti jer dobar dio tih poruka će proći ispod radara. S druge strane, dolazi do velike promjene na tom medijskom tržištu, toga ste svjestan i ja, ali i vi. Društvene mreže su promijenile način komuniciranja i sada su kandidati puno zaštićeniji nego nekad jer mogu više komunicirati na društvenim mrežama u kontroliranim uvjetima sadržaj koji oni žele i kako oni žele, a bez da im se postavljaju nezgodna pitanja. Danas se konvencionalne medije u određenoj mjeri, ne još potpuno, može zaobići i to dobar dio kandidata, pogotovo i koji se predstavljaju kao anti-establishment kandidati, koriste. Jer očekuju napade od mainstream medija i onda da bi to izbjegli koriste alternativne kanale. Što se događa sa Mislavom Kolakušićem kao predsjedničkim kandidatom nakon dobrog rezultata na europarlamentarnim izborima? Potpuno je nestao iz javnosti, ne odgovara na pozive, ne odgovara na novinarske upite. Kako je to i zašto je zapravo odlučio potpuno nestati iz javnosti? Što bi bio cilj takvog postupka? Kolakušić nije ni prije europskih izbora na kojima je polučio respektabilni rezultat pretjerano komunicirao s mainstream medijima, gotovo je u potpunosti komunicirao preko digitalnih platformi, tako da mislim da je to samo kontinuitet njegove politike prema medijima, ne se pretjerano izlagati, počele su izvlačiti nekakve nezgodne stvari iz njegove sudačke karijere i on vjerojatno želi sebe prikazati žrtvom napada mainstream medija, a ako komunicirate i razgovarate s mainstream medijima i sami se izlažete, onda ne možete imati aureolu žrtve, tako da to vidim kao kontinuitet njegove strategije, a mislim da će on Europski parlament nakon konstituiranja koristiti kao dobru pozornicu u predkampanji, pa čak i u kampanji. Ne mislim da će se on odreći mandata prije nego što se kandidira za predsjednika, tako da će u svakom slučaju kad dođe ta službena i njegova kandidatura, on Europski parlament koristiti kao svoju pozornicu, a ne toliko mainstream medije. I za kraj, predsjednica Republike, što znači ovo novo odgađanje kandidature ovog puta tek nakon Dana domovinske zahvalnosti, dakle tek iza 5.8. kasni li predsjednica, jesu li točni te analize koje govore da je sada u defanzivi jer zapravo drugi predsjednički kandidati uzimaju prostor i otvaraju teme i ritam kampanje? Predsjednica je definitivno u defanzivi, ali ne mislim da je to zbog toga što će ići u Europsku komisiju. Mislim da je šansa da ona dobije neko takvo mjesto doista mizerna. Ona je u defanzivi zbog Miroslava Škore jer je on svojom objavom kandidature unio prilični nered na taj dio spektra. To smo mogli čuti od nekih komentatora u prilogu prije, da to se vidi kao uvođenje nereda među narod, kao udar na Kolindu Grabar-Kitarović. Jednostavno Škoro je vrlo kvalitetan kandidat
kandidat za taj dio spektra i još malo šire, kao što sam prije rekao. I Kolinda Grabar-Kitarović je s te strane u priličnom problemu. S druge strane, ona se i odrekla vlastite baze koja sad dominantno stoji uz Miroslava Škoru. Naravno, kad ste vi u drugom krugu, vi dobivate veliki broj glasova, ali ona baza koja vas je iznjedrila, koja vas je gurala od prvog dana je uvijek važna. Kolinda Grabar-Kitarović je svrstavanjem sebe uz Andreja Plenkovića i njegovu struju u HDZ-u svoju bazu izgubila i ona sad definitivno je u defanzivi i mislim da čeka kako će se neke stvari odigrati iza kulisa da bi krenula u svoju kampanju. Žurba stvarno nije, to je istina. Kampanja će početi krajem 11. početkom 12. mjeseca. Ona ako početkom 8. mjeseca objavi svoju kandidaturu, nije to kasno, ali da pokazuje slabost, pokazuje. O čemu će ovisiti zapravo sama kampanja? Tko će biti ili što će biti odlučujuće za ova 4 kandidata koje su nekako sada u fokusu javnosti? Hoće li zaista ovog puta kampanja biti važnija nego ikada do sada kada je riječ o predsjedničkim izborima? Ja bih rekao da hoće, baš zato što dobrom dijelu kandidata, ovih koji su do sad istaknuli kandidaturu, i Zoranu Milanoviću, ali Miroslavu Škori i Kolindi Grabar-Kitarović, jako puno ovisi o tome kako će se postaviti u toj kampanji. Miroslav Škoro ima priliku se svrstati isključivo desno, a ima i priliku, kao što smo već rekli, puno šire zagrabiti, baš zato što je nesvakidašnji kandidat koji ima i političko i diplomatsko iskustvo i školovan čovjek, doktor znanosti, s druge strane zabavljač, dobar prezenter. Ali kako Miroslav Škoro može primjerice tvrditi da ulazi u bitku protiv političkog establishmenta koji je zapravo doveo Hrvatsku do krize? On u svojoj izjavi kaže da Hrvatska ima problem sa politikom koju je dovela poslije 20 ili 30 godina u krizu, a i sam je bio i saborski zastupnik, diplomat, dakle bio isključivo dio tog istog establishmenta protiv kojeg sada progovara. Škoro svakako nije kandidat trenutnog establishmenta, to je jasno kao dan. Nekad je sudjelovao u političkom životu Hrvatske i u tome ne vidim problem. Tu vidim čak i neodređenu poveznicu sa Donaldom Trumpom, koji je također bio dio američkog establishmenta, ali se nije moglo reći da je on establishment kandidat bio na američkim izborima i mislim da Miroslav Škoro ispravno igra na taj sentiment koji vidljivi su ti trendovi i u Americi i u Europi da ljudi više ne žele karijerne političare. On svakako nije karijerni političar, za razliku od Kolinde Grabar-Kitarović pa i Zorana Milanovića. I u tom smislu mislim da on ispravno pogodio taj sentiment. Ono što bi ja doista volio vidjeti kod njega, to je malo više ležernosti, jer je to ono što ljudi danas žele. Pa to vidimo ostalom i po aktualnoj predsjednici. Najviše su honorirani njezini najmanje formalni potezi i njezin odlazak na svjetsko nogometno prvenstvo, njezina podrška hrvatskoj reprezentaciji. Kod njezinog biračkog tijela najviše su honorirani oni najmanje ozbiljni, najmanje državnički potezi i to je, mislim, dobra naznaka Škori da treba iskoristiti taj svoj potencijal narodnog čovjeka, pjevača. Da, postoji taj izazov na početku da se on mora odmaknuti od svog imidža isključivo pjevača. Ljudi ne žele pjevača za predsjednika države, nego žele kvalitetnog kandidata, ali ne treba ići u drugu krajnost pa pokušavati u percepciji ljudi nositi bijelo admiralsko odijelo, jer to ne stoji Miroslavu Škori. Kako je to ili kako bi trebao izgledati predsjednički kandidat u kampanji koji inače pjevač, ima najavljene koncerte? Hoće li to biti politički govor na početku, koncert u nastavku? Evo, u Svetom Petru u šumi najavljuje se koncert koji je sada besplatan. Kako će zapravo taj spoj pjevača i predsjedničkog kandidata funkcionirati? Pa da sam na Škorinom mjestu uopće se ne bi doticao pretjerano politike, besplatno bi pjevao ljudima i zabavljao ih i mislim da bi to bilo sasvim dovoljno, bez ikakvih političkih govorancija. Ljudi će njega sad početi pojačano percipirati kao kandidata. Nema potrebe da on na početku svojih koncerata kaže ja sam kandidat, glasujte za mene, ili da drži neki politički govor. Dapače, mislim da bi to bilo kontraproduktivno. Tako da to može jedno s drugim ići ako Miroslav Škoro ostane autentičan, ostane ono što jest, a onda naravno paralelno s time gradi svoju kandidaturu i kampanju. Što znači njegovo otkazivanje nastupa na dani proslavu Oluje, domovinske zahvalnosti u Kninu? Zašto se odlučio na takav potez? Pa teško mi je to tumačiti. Mislim da bismo u tim danima trebali biti jedinstveni, a opet s druge strane postoji za njega kao kandidata ta opasnost da aktualna predsjednica ukrade šou u kojem bi on, a on to ne može spriječiti jer je ona visoki državni dužnosnik, u kojoj bi on onda ispao sporedna figura, neki njezin sekundant, što si on u kampanji ne može dozvoliti, u predkampanji. Hvala vam na razgovoru. Bio je ovo Mate Mijić, politički komentator.